pokrenuti Hrvatske 21. stoljeća. Žene su ravnopravne s muškarcima i muškarci su ravnopravni sa ženama. Ja ne znam kome to još nije jasno ovima preko. Očito još uvijek nije jasno. I dok sam živ, dok sam u političkom životu i dok sam živ, borit ću se za to da žene budu ravnopravne u našem društvu i da nikako ne budu drugotne. To je ponižavajuće za sav ljudski rod. Možda više za muškarce nego za žene, za one koji promoviraju takve izjave. Planirate nešto konkretnije osim podržavanja prosvjeda i borba mladih? Nisam čuo. Planirate li nešto još konkretnije, neku akciju legislativu? Da, moja malenkost, ja sam, kao što sam rekao, član Odbora za rodnu ravnopravnost i prava žena u Europskom parlamentu i na taj način, na najbolji mogući način, borim se za ravnopravnost žena u društvu, jer ako ne budemo ravnopravni, a upravo ovi molitelji bi trebali znati da je jedan od prvih nauka crkve da je Bog stvorio ljude da budu jednaki. Ovo što oni rade sigurno ne vodi tome. Promašili smo temu. Mnogo hvala.